Trud, napor i velika odricanja život su svakog profesionalnog sportaša. Jedan od njih je i Matija, koji se priprema za veliku Ultimate Fight borbu koja spaja nekoliko različitih sportova. To je skup borilačkih vještina ujedinjene u jednu i borimo se po pravilima slobodne borbe. U slobodnoj borbi ukomponirane su tehnike samog boksa, najzastupljenije tehnike tajlandskog boksa, hrvanja i brazilske džiu-džice. Trening, posao, trening. Tako izgleda svaki Matijin dan. Ne želi biti kampanjski borac koji će se za neki meč pripremati tek kada sazna za njega. Takav način života iziskuje mnogo vremena. I jednostavno kad se pripremam za sami meč onda mi neke druge stvari trpe poput prijatelja i tako. Sve to onda gurnem na stranu i fokusiram se na same pripreme i svede mi se dan na posao, na treninge i to je to. Skidanje kilograma i strog režim prehrane nisu dovoljni za postizanje dobrih rezultata. Osim toga, potrebno je svaki dan odraditi dobar trening. Jutarnji treninzi su uglavnom bazirani na kondicijskoj pripremi, na treninzima snage, a popodnevni treninzi ovisno o programu kak nam treneri zadaju. Onda radimo tehnike hrvanja, tajlandskog boksa, brazilske džiu-džice ili se ukomponira se u jedan situacijski trening ili kako mi zovemo sparing. Ovakav spartanski način života nije mu stran. Imao je samo 6 godina kada je počeo trenirati karate, a ljubav prema borilačkim vještinama samo je rasla. Najavila se neka želja za nečim novim, pošto je Ultimate Fighter doživio neki veliki boom i porast popularnosti u svijetu, baš me zanimalo i išao sam preko probati trenirati. Onda u sve te treninge krenula je prva amaterska borba, druga, treća i tako je došlo do profi neke razine i jednostavno evo, zaglibio sam u to. Je da se primaju batine, ali kako neko voli igrat nogome, tako se mi volimo boksati. Bolovi, udarci i ozljede najbolji su mu prijatelji. Posljednja ozljeda bila je prije 16 mjeseci. Treneri su zadovoljni oporavkom i trenutačnom kondicijom. Uvijek je u treningu i kad ima meč i kad nema meč, znači nema onih off dijelova sezone kad uopće ne trenira, znači on je stalno na nekakvih 60-70%, evo sad smo za ovaj meč bilje odlično je pripremljen i jako sam zadovoljan kako je to odradio sve. Ozljeda on nema, mislim, u ovom sportu uvijek imaš nekakve mikro ozljede, bolove, bolite ovo, bolite ono, ali dok god funkcioniraš, dok je to funkcionalno, to ne smatramo ozljedama, te kad ne možemo trenirati onda je ozljeda. Mislim, boli ga sve, to je normalno. Nakon više od 1 godinu Matija će opet ući u ring, navući boksačke rukavice i pogledati protivnika u oči. Očekivanja su visoka. Očekujem da ću pružiti jako dobru i zanimljivu borbu i naravno pobjedu. Hoće li Matija pobijediti možete doznati okrenete li večeras na naš 4. program, gdje ćete borbu moći vidjeti uživo.